Pričekat ćemo da evo, gradonačelnik je otišao u vatrogastvo 57, pa ćemo i mi pričekati 57. No da je pravi čovjek izašao bez svoje. Kako to čovjek? Hoću reći, Toyota auto je donirala Hilux Toyota za potrebe građana. Ovo nema veze, odmah da vam kažemo svima, nema veze s politikom. Ovo su građani. Imaju svoje pravo na svoje nezadovoljstvo, građani imaju pravo na svoju nestrpljivost. Građani su uvijek u pravu. Ja ću nastati kao gradonačelnik da sve ono što eventualno imamo greške u svojoj prošlosti, a to mislim kad je u pitanju preraspodjela svega onoga što smo dobili iz cijeloga svijeta, da više tu neću dozvoliti nered, ali neću dozvoliti nered po nikakvu cijenu. Samo malo, kada komisija odredi da li će to biti ili ne, ja o to ne znam. 20 godina sam prirez porez. Kućan amortizer i pulper države Republike Hrvatske. Znate, ja nisam ovdje država, ja sam ovdje samo gradonačelnik. Možeš materijal ili ne? Rekao je da će uponirati, rekao je da je rekao. Šta je rekao uponirati?